Kad mi padne šešir na čelo, pa izmjerim selu kroz selo, za mnom ide vojska vesela, sto tambura moja kapela. Poznaju me i selo i grad, ja sam Lola prava slavonska. Kad se igra drmeš lagani, on će srce puknut u meni. Sve poštivam, svoje uživam. Govore mi da se oženi i čorava posla okani. Što ću kad je jače od mene, ganja suknje kitit tambure. Poznaju me i selo i grad, ja sam živa. Je li neki da se iseli, djedovinu svoju ostavi, ali bi prije puno ja za nju Slavoniju moju ponosnu. Poznaju me i selo i grad, ja sam Lola prava Slavonca. Kad se igra drmeš lagani, oče srce puknut u meni. Sve poštivam, svoje uživam. Montiranog političkog procesa i politički motiviranog političkog progona, nevin presuđen u mostarskom zatvoru. Ivan je lijepo rekao, malo prije, mi smo iz ovih pet slova krije se nešto na što svi možemo i trebamo biti ponosni. Kriju se ljudi koji se ne odriču svojih ideja, kriju se ljudi koji se ne odriču svoga programa, ali iza ovoga se nalaze ljudi koji se uistinu, s ponosom, to možemo reći, nikada nisu, niti sada to čine, niti će ikada činiti. Ne odriču se svojih heroja, svojih ljudi koji su najzaslužniji za stvaranje samostalne i neovisne Hrvatske države i ponosimo se time što se ne odričemo ne samo naših ideja, naših ideala, našeg programa, nego što se nismo i nikada nećemo odreći niti našeg Branimira Glavaša. I zato sam posebno sretan i zadovoljan i rekao sam to i negdje prije, na jednoj drugoj izbornoj skupštini, a ponovit ću i ovdje večeras. Ponosan i na ono što su naš predsjednik i zamjenik predsjednika stranke, dr. Šišljagić i gospodin Krešimir Bubalo, napravili prije nekoliko dana. Kada su jasno i glasno rekli i američkom veleposlaniku, koji je prilikom posjeta gradu Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji napravio nešto što nitko normalan ko drži do sebe i do svoga nacionalnog dostojanstva ne dozvoljava učiniti niti otrpjeti. Nikome ne dozvoljavamo dolaziti nama dijeliti lekcije što u vlastitoj državi, u vlastitom kraju i voljom svoga naroda
izabrani legalni predstavnici vlasti, smijemo, možemo i trebamo činiti, koga trebamo poštivati i do kojih i čijih vrijednosti trebamo držati. I zato i ono što ste napravili, i vi, doktore Šišljagiću, i gospodin Bubalo, na čast i ponos ne samo vama, nego na čast i ponos cijelom HDSSB-u, ali na čast i ponos cijeloj Hrvatskoj, jer se konačno netko usudio reći, pa radilo se to i u američkom veleposlaniku, mi nismo ničija kolonija, mi nismo ničija prčija, mi smo država koju je, čiju je slobodu i samostalnost izborio hrvatski narod sam, bez ičije pomoći, da je bilo pod njihovoj volji, danas ovo i ne bi bila samostalna i slobodna hrvatska država, nego možda bi se ovdje pisala ćirilica, a nas pitanje je gdje bi se tko od nas i nalazio, da li bismo uopće bili među živima ili mrtvima. Kad je u pitanju karakter HDSSB-a, onda uvijek naglašavamo dvije osnovne temeljne odrednice i našeg programa, i našeg statuta, i činjenice na koje se i ponosimo. Jesmo, mi smo regionalna stranka. Borimo se bespoštedno političkim sredstvima za interese svakog građanina Slavonije i Baranje i za onoga koji je glasao za nas i za onoga koji je možda proteklih izbora dao povjerenje nekoj drugoj političkoj opciji. Bespoštedna politička borba za interese građana Slavonije i Baranje jest ono što obilježava naš regionalni karakter. Ali je isto tako činjenica na koju možemo i trebamo i moramo biti ponosni, da na žalost hrvatske političke scene danas u Hrvatskoj, osim HDSSB-a, trenutno nema niti jedne političke opcije koja također bespoštedno i beskompromisno brani hrvatske nacionalne interese, opće nacionalne hrvatske interese. A zašto smo sigurni da je i ovaj projekt o kojem je gospodin Dunković malo prije bio govorio, širenje ideje na programskim osnovama HDSSB-a i u druge krajeve Republike Hrvatske, vjerojatno motivirano upravo i ovom činjenicom da HDSSB na tom nacionalnom planu djeluje tako kako djeluje. O tome smo govorili još prije 7 godina. Svi mi ovdje koji pripadamo jednoj velikoj obitelji HDSSB-u, ma ne mogu reći samo političkoj, evo malo prije sam govorio o udruzi građana, dakle, jednoj obitelji koja osjeća sav teret ovog vremena nakon Domovinskog rata, kad smo imali velika, i to opravdano, velika očekivanja, smo konačno dobili svoju državu, da ćemo tu državu urediti onako kako smo stoljećima htjeli, kako su htjeli naši stari, roditelji, djedovi, svi oni koji su težili za domovinom svojom Hrvatskom. A to se nije dogodilo. I to se nije dogodilo ni u lijevoj ni u desnoj vlasti. Nego samo se karalo, pa možemo slobodno i to izgovoriti, konstatirati. Ma popljačkali su nas i lijevi i desni više nego što su nas stoljetni neprijatelji eksploatirali i pljačkali. A vidite vi o kojoj smo mi situaciji. Puno puta kažem, kamo sreće. Da je bilo pameti, da je bilo razuma, da je prije 7 godina je neko promislio o tome što govorimo. Da je daleko brže, daleko masivnije, dinamičnije se razvijaju i HDSSB, jer je teško razvijati stranku. Kamo sreće da smo spriječili taj lopovluk. Da nas je i u vrhu vlasti onda nakon izbora i ti desni ta 2 mandata koji su imali, da je netko poslušao, da je netko započeo razumom raditi, da je promislio o tome, pa čekaj malo zaista, pa taj moj narod, dakle iz Banskih Dvora ili sa Pantovčaka,
Pa taj moj narod živi iz dana u dan sve lošije i lošije. Taj moj narod iz dana u dan, ne samo da mu je loše u Hrvatskoj, nego taj moj narod prozivaju izvana. Taj moj narod nazivaju genocidnom. Taj moj narod proganjaju. Ono što je svetinja, tekovina, što smo napravili državu, pa to su heroji napravili, to su naši branitelji učinili. To su platili svi mi zajedno, svako je neko dao. Nekoga od svoje najuže obitelji je umro, poginuo, ostavio dijelove tijela na bojišnici za slobodnu, za neovisnu Hrvatsku. Za svoju obitelj, za sebe, za svoj zavičaj. A onda jedan ovakav odnos koji nije bio dobar prema vlastite države. I dopustiti, Dinko, ti si malo prije rekao, ma kakav američki veleposlanik? Američki veleposlanik je meni isto kao bilo ko drugi, dakle jedan ravnopravan sugovornik. Ne držim do nekakvih, niti priznajem nekakve veličine, napuhane, niti razgovor, konverzaciju sa pozicija moći gospodarske, vojne, ne znam ja, diplomatske. Ne treba glorificirati američkog veleposlanika. I da, ono što su zapravo ne samo Amerikanci, kao nekakva sila gospodarska i vojna. Ima njih jako puno, znate. Imali smo mi prilike vidjeti sada u ovim dugogodišnjim pregovorima sa Europskom unijom kako se određene države postavljaju sa pozicija moći, kako se ucjenjuje Hrvatsku. Pa za Boga, zašto smo mi toliko dugo vodili pregovore? Pa zbog čega baš mi smo bili nekoliko puta u blokadi? Pa zbog čega je baš Hrvatska i hrvatski narod morala ovisiti o jednoj Carli Del Ponte tužiteljici, njenim lažima? Jer se lažima služilo. I zbog tih laži su nama blokirali pregovore. Da li je laž bila da je Gotovina skrivan u Hrvatskoj? Je. Da li je laž bila da su laž bili topnički dnevnici? Da, bili su. A zbog toga smo mi blokirali pregovore. Pa i to treba otvoreno reći. Čekaj malo, ako ulazimo u tu Europsku uniju, izvoli me poštovat kao što ja poštujem i tebe. Prijatelji, drage braćo i sestre. Braćo i sestre po viziji, braćo i sestre po ideji, a ponajviše braćo i sestre po srcu koje kuca za našu Slavoniju i Baranju. Čestitam vam 5. obljetnicu HDSSB-a u Virovitičko-podravskoj županiji. Čestitam vam 5 godina mukotrpnog rada, čestitam vam 5 godina hodanja po županiji, čestitam vam 5 godina upornosti i čestitam vam što ste prepoznali HDSSB kao jedinu regionalnu opciju. Molim vas da pozdravimo, ne mogu na početku, da ne pozdravimo našeg generala nepravedno osuđenog Branimira Glavaša zbog kojeg smo večeras ovdje. Neću puno dužiti, naši govornici su već rekli dosta toga i otprilike su ispričali sve što se ima za ispričat, ali moram se kratko osvrnuti na ovih proteklih 5 godina gdje smo bili u prilici sudjelovati u dvoma parlamentarnim izborima gdje su se na državnom nivou mijenjale vlasti HDZ-a i SDP-a i otprilike sve se smjelo na pusta obećanja, a napravljeno nije bilo ništa. Žalosno je kada nam dijele probižbene materijale, kada dijele planove 21, kada dijele razno razne letke, CD-ove i ostale stvari, ja čak evo, uvijek volim imati nekakav materijal u sebe, pa tako imam i sad županijsku razvojnu strategiju od 2011. do 2013. godine, koja je izdana od strane našeg župana Tomislava Tolušića. Reću vam šta piše na naslovu CD-a. Piše, investicije u Virovitičko-podravsku županiju čvrste su kao drvo, plodne kao naša zemlja, a povrat investicija sladak je kao šećer i med. 3 točke, nastavak, najslađa hrvatska županija. Najslađa hrvatska županija u kojoj se, nažalost, gorko živi. Najslađa hrvatska županija iz koje mladi odlaze. Najslađa hrvatska županija
u kojoj gospodarstvo na koljenima, nema više našeg kija, nema više našeg gaja. Ovih dana čitao medijima o prodaju agroduhana u Slatini, od kojeg živi 400 kooperanata sa područja grada Slatine i okolnih općina, u kojem radi 90 zaposlenih. A moram napomenuti za one koji ne znaju da je agroduhan u vlasništvu države udjel od nekakvih 76,7%. Upravo ta država sa novom vlašću je naložila da se taj agroduhan proda privatnim vlasnicima. A prije toga imaju zadatak smanjiti broj zaposlenih i smanjiti im plaće za 40%. Žalosno. Jedina donekle prerađivačka industrija koja je ostala u Slatini i ona će pasti na koljena već u ponedjeljak, bit ćete svjedoci. Da li je to nova vlast koja je obećavala razvojne projekte za Slavoniju i Baranju? To nam nisu obećali. Da li su nam obećali 1,350 milijuna kuna manje za poljoprivredu? Nisu. Da li su obećali isplatiti poticaje u poljoprivredi do 31. ožujka? Jesu. Jesu ih isplatili? Nisu. Evo, danas se razgovaram sa ljudima pa kažu da nisu dobili poticaje. Lijepa naša. Da li zato hrvatski branitelji su ostavljali svoje živote 90. godina? Da li zato hrvatski generali trunu u raznoraznim zatvorima? Jako žalosno i apsolutno nepravedno prema nama. Bivša HDZ-ova vlast je 2009. godine, i ja sam, moram priznati, bio čak sretan kad sam vidio potpisivanje ugovora za izgradnju Podravskog ipsilona, međutim, već nakon dva dana se saznalo da su ti ugovori potpisani na prazno, odnosno potpisi su bili na praznom papiru, a parcela u kojoj je tadašnji premijer Sanader ubacio štihaču, bila je unajmljena. Već tada sam znao da od tog Podravskog ipsilona neće biti ništa, dakle neće biti ništa ni od autoceste Vrbovec-Virovitica-Terezino polje. Ta autocesta bi bila žila kucavica za cijelu Slavoniju i Baranju, Podravinu, Bilogoru, kao što je taj Podravska magistrala obranila Slavoniju i Baranju. Jer za vrijeme Domovinskog rata to je bila jedina cesta koja je povezivala Slavoniju i Baranju sa ostatkom Hrvatske. Tu su nas prevarili. Bivša vlast, na sve strane, nas varaju ova vlast. Sam projekt navodnjavanja za koje smo mi u klubu HDSSB-a podnijeli amandmane, projekt navodnjavanja Kapinci Vaška predviđa navodnjavanje na 1200 hektara gdje bi naši poljoprivrednici proizvodili visoko dohodovne kulture, međutim taj projekt je gotovo pa stopiran. Kažem gotovo zbog toga što ova vlast u državnom proračunu dala toliko mizerne novce da se taj projekt neće moći nastaviti izvoditi. Par dana nakon toga ministar poljoprivrede daje izjavu kako je žalosno što se u Republici Hrvatskoj manje od 1% površina navodnjava i kako je prioritet uspostaviti navodnjavanje na području Republike Hrvatske. Pa koga lažu, koga varaju? Što bi na to rekao prvi potpredsjednik Vlade i ministar gospodarstva Radimir Čačić? Znate što bi rekao? Shit happens. Pa za koga li nas smatraju? Pa zar oni stvarno misle da su građani Republike Hrvatske tolike budale, toliki naivci? S ovog mjesta im još jedan poručujemo. Kroz godinu dana pokazat ćemo im šta razmišljaju Slavonci i Baranjci. Dragi prijatelji, dragi gosti, hvala na povjerenju i neka vam živi Slavonija i Baranja. Zahvaljujem vam se svima što ste došli i evo pozivam vas na malo druženje kratko s nama.